neko može varati i zavoditi, i itekako je te činjenice bio svjestan i drugi Adam. Dakle, ja govorim u prvom redu po teološkim vidom, pred kojega isto stao napasnik i počeo mu mnogo obećavati. Samo reći, ovo sve, ti si gladan, ovo sve, bit će kruh, jedi ga i dijeli ga drugima, bez brige budu. Pa nije on to mislio učiniti, niti on može to učiniti. Ali uvijek, kad god vidite da vam neki jako mnogo obećava, onda znači taj vas svata došao ovamo i zato ti pišeš tamo i ono, nastupaš na televiziji. Dakle, to je da budemo, da progledamo ili da ne nasjedamo, bar onoliko koliko se to može. Evo to je, zato sam ja govorio kroz ovih 10 godina i pokušavao unijeti svjetlo da se ljudi ne skliznu tamo bar gdje ne treba. Jer, redim sada kad sam dolazio ovamo, sam vidio koliko je važno da ima toga, da neko upali svjetlo, jer ovdje da pred ovoj vratima da nije svjetla, jer srušili su svoj ne bi noge. Dakle, cijeli život je takav, jer ako nećeš osvijetliti, jer kuda se ide, jer je neki sustavno širi mrak, onda ćeš nastradati. Evo dakle, to je ta ideja koja se provlači kroz moje djelovanja i normalno kroz moje pisanje. I Beža me je pratio od početka, od kad sam postao biskup, on je i priredio cijeli broj, on je pratio i ja sam se više puta konzultirao za pojedine tekstove, kad sam ih pisao i objavljivao, i on je osjetio sada potrebu da bi to bilo dobro kad bi se sve skupilo pa se objavio u jednoj knjizi. Ja sam mislio da je to mali posao, ali poslije kad sam počeo, jako je bio veliki, jer nastavio sam da ga pod mudrom njegovom dirigentskom palicom. On je bio uz ove ideje, sve onda kad smo se sreli oko ličke, takozvane ličke biskupije. Jer on je i kao predsjednik udruge Ličana u Zagrebu, ali i kao urednik Vile Velebita, je isto promovirao na svoj način onu ideju za koju smo se mi na crkvenom prostoru ovdje borili. Da nije on vukao i govorio što još treba učiniti. I kad je to bilo gotovo, vidimo da se to može objaviti, ko će to objaviti? A ja sam htio da to ne objavljuje neka izdavačka kuća crkvena. Jer znate, mi u društvu koje je moj on predsjednik, a ja član, kako se zove ono? Upravni odbor, da. Vidi se koliko upravlja. Dakle, Hrvatsko kulturno vijeće. Ja vjerujem da mora taj kulturni sloj mora biti jak da bi se narod mogao nekako držati zajedno i reagirati zdravo. I zato sam ušao u taj krug i drago mi je da sam tu koliko mogu surađujem. I on, čim je vidio da ta knjiga izišla, on ju je brzo pročitao, ja ne znam kako to ima neki ljudi koji kao da ima regler pa sve je uzeti. Sutra već, za par dana, on već govori o pojedinostima iz te knjige. Pa mogao bi ući ovaj bend moj koji ja vodim okolo i pjevam o ovoj knjizi. Jer juče je on rekao u Zadru da većinu svojega slobodnog vremena potroši idući za mnom. Ali vidio sam da je ušao, da je prepoznao i zahvaljujem mu na spremnosti, da nije to tako mala stvar. Mnogo smo mjesta već nastupili, a činim se da imamo još po prilici toliko da kamo nas zovu. Ne samo zbog knjige, nego izgleda da ovaj bend je tako nekako uštiman,
da može se nositi i čak i sa ovako kudom klik, ali da...